Nakon mjerenja i postavljanja oznaka, na red je došlo kopanje rupa za sadnice lešnjaka. Po planu koji smo napravili, lešnjaci će biti prve sadnice koje će s vremenom blokirati buku koja dolazi sa ceste, te isto tako pružiti zaštitu od pogleda. Lijep pozdrav i dobrodošli na novi video na našem Povrtelj kanalu. Prije nego počnemo, pozvao bih vas da se pretplatite na naš kanal te nam tako pružite podršku. Isto tako kliknite na zvonce kako bi uvijek prvi saznali kada objavimo novi video, te tako biti uz nas dok zapuštenu oranicu pretvaramo u prekrasnu malu farmu. Kao što možete vidjeti iz priloženog, sadit ćemo lešnjake prije nego smo postavili farmer žicu, a dva su razloga za to. Prvo, temperature su sve niže, uskoro se očekuje prvi mraz pa stoga želimo posaditi sve voćke prije prvog mraza, a drugi razlog je da nam ograda ne smeta prilikom hodanja. Ukupno će na našoj hacijendi biti posađeno 80 sadnica raznih voćki, od toga 40 sadnica će biti lešnjaka, što istarskog što rimskog, a ostalih 40 sadnica će biti podijeljeno na jabuke, šljive, kruške, marelice, višnje i trešnje. Nabavili smo jednogodišnje sadnice lešnjaka, razlog zbog kojeg smo išli na jednogodišnje, a ne dvogodišnje je prvenstveno cijena. Kako smo s budžetom bili na vi, jednostavno nam je bilo previše dati 7 puta više za dvogodišnje sadnice, pa smo riskirali sa ovim. Očekujem da se većina primi, pa onda ostatak zamijenimo s dvogodišnjim sadnicama ukoliko bude potrebno. Ali živi bili pa vidjeli. Uglavnom, sadnice će biti posađene u 4 reda po 10 sadnica. Kako sam rekao u videu gdje sam radio mjerenja i postavljao zastavice, razmak između sadnica bit će 3 metra, dok će razmak između redova biti 4 metra. Ravnanje sadnica je išlo od svake strane ograde, tako da će nam sredina ostati prazna i slobodna za hodanje i potencijalni ulazak sa autom ili prikolicom. Kako smo kupili dvije vrste sadnica, istarski i rimski lešnjak, odlučili smo se posaditi po dva rimska lešnjaka u svaki red i to dijagonalno. Tako bi pokrili čim veće područje. S obzirom da sam u razgovoru sa ljudima koji uzgajaju lešnjake, dobio informaciju da zbog oplodnje trebaju biti bar dvije vrste lešnjaka, mislim da će takvom sadnjom biti dobro pokrivene sve sadnice. Rupe koje smo kopali su veličine od oko pola metra širine te isto tako dubine od pola metra. Većina korenja nije bila tako velika pa nismo imali potrebu kopati veće i dublje rupe. A razlog zbog kojeg smo kopali pola metra duboko je taj što ćemo prije sadnje u rupu prvo staviti gnojivo pa malo zatrpati rahlom zemljom te onda staviti sadnicu. Ali to ću detaljnije objasniti u sljedećem videu kada ćemo saditi lešnjake. Kako bi ubrzali proces kopanja i kako bi znali na kojoj smo dubini svaku lopatu smo obilježili sa trakom koja označava pol metra. Na taj način smo lako mogli vidjeti na kojoj smo dubini. Kopanje rupa je bilo dosta zahtjevan posao jer kao što možete vidjeti zemlja je bila dosta gruba od tanjuranja, a ni hladni vjetar nije baš bio od prevelike pomoći. Da nije bilo žurbe da sve napravimo prije prvog mraza, vjerovatno bi pozvao nekog da nam poravna zemlju i sa time bi se olakšali sav posao koji dolazi nakon toga. Ali što je tu je, nema plakanja za propuštenim, ali ja sam više nego zadovoljan sa poslom koji smo obavili do sada. Sve ručno uz minimalnu mehanizaciju. Iako je ovo sve bilo dosta fizički naporno, meni je to sve bio psihički odmor od posla i dobar način za ispucavanje stresa koji se nakupi tokom dana. U sljedećem videu ćemo posaditi lešnjake, a onda krećemo u postavljanje farmer ograde, te ćemo sa time zaokružiti našu zemljicu. Ako želite vidjeti kako sam radio izmjere za sadnice, pogledajte ovaj preporučeni video. Do novog videa vas srdečno pozdravljam i vidimo se uskoro. Pozdrav!